Vaša djeca postaju pomalo nestrpljiva, a i vama ponestaje ideja kako ih zabaviti. Predlažemo nekoliko zajedničkih aktivnosti u kojima može uživati cijela obitelj. Kažite djeci kako ste se vi zabavljali kada ste bili njihovih godina. Neke od igara u kojima mogu sudjelovati i veliki i mali su Kaladont, Država, grad, selo, Pogodi tko, Pantomima, Dan, noć, Glazbeni stolci, a možete posegnuti i za Dobrim starim monopolom ili Čovječe, ne ljuti se. Meni nedostaje druženja sa prijateljima. Najviše mi nedostaje kada se igramo skrivača, lovice i sa lutkama nekim i tako. Nedostaju mi druženje sa prijateljima zato što mi fali igranje s njima i najviše mi fali kad igramo skrivača, lovice, nogomet i takve igre. Kada mi u kući dosadno igram nogomet i radim nešto kreativno ili igram društvene igre. Meni je dosadno biti kod kuće. Kad mi je dosadno kod kuće, onda radi kolače i nešto kreativno. Nedostaje lovica. Omiljena društvena igra mi je Čovječe, ne ljuti se i to igram s obitelji. Meni su najdraže obiteljske igre Uno, Čovječe, ne ljuti se i tako neke društvene igre. Skrivača i lovica i na krevetu igrat. Kažete na pravljenje kolačića. Ima li što ljepše nego kad se kućom proširi miris domaćih kolačića? Dopustite djeci da sudjeluju i dodijelite im zadatak. Tako će razviti samopouzdanje, ali i nove vještine. Osim što ćete se odlično zabaviti, na kraju ćete se i zasladiti. Osim toga, napokon imate vremena da se posvetite sortiranju fotografija. Pomoć vaših mališana. Prelistajte fotografije koje se nalaze na vašim digitalnim uređajima i prisjetite se divnih uspomena. Odaberite omiljene fotografije i uz par jednostavnih klikova mišem stvorite fotoknjigu koja će vas uvijek podsjećati na lijepe trenutke. Budite maštoviti i neprestano tragajte za novim aktivnostima kako bi svojem djetetu dane provedene u kući učinili što veselijima i bezbrižnijima.